Strip roman Jovana Bratića Ponor i zla kroz 1050 crteža na potpuno nov način priča tragičnu priču srpskog naroda sa područja istočne Hercegovine u periodu Drugog svjetskog rata. Želja autora je da na svoj način, dakle kroz strip, progovori o stvarima koje su decenijama nakon rata bile skrivane. Ja sam od malih nogu, znači voleo, imao sam aspiracije prema strip umjetnosti i prema istorijskoj literaturi. Volio sam dosta da čitam o prošlosti naših krajeva i tako da sam došao na ideju da ispričam neke priče koje sam vidio da nisu dovoljno apostrofirane u prethodnom periodu ili su pričane na neki pogrešan način, tako da kažem. Pa sam želio na neki način da ispravim te nepravde koje su urađene prema pojedinim ličnostima ili koji su junaci ili likovi bili zapostavljeni. Želio sam da stavim akcenat na njih i njihova djela. Profesor istorije Milan Nikčević u ovom stripu vidi nadu da je napokon došlo vrijeme da mračni period srpske istorije izađe na svjetlo dana i to kroz razumijevanje mladih generacija, koje će ga, siguran je Nikčević, shvatiti na pravi način. Jedna nova generacija na nov način pogleda one teme koje diraju u najintimnija osjećanja srpskog naroda, kakva je tema Drugog svjetskog rata i tog bratoubilačkog poloma koji je ostavio nesagledive posljedice koje mi moramo da liječimo, a za koje nisam siguran da liječimo na pravi način. O knjizi je govorio i strip umjetnik i prijatelj Jovana Bratića Goran Lojpur. Lojpur u ovom stripu ne vidi ni vrijeme ni mjesto događaja, ni glavne ni sporedne likove, već samo ljudsko zlo koje najviše metastazira u vrijeme ratnih sukoba. Ja u ovom stripu ne vidim ni mjesto, ni vrijeme događaja. Ne vidim ni glavne, ni sporedne likove. Vidim samo onaj ljudsko zlo koje metastazira najviše u vrijeme ratnih sukoba i vidim patnju nedužnog naroda. Vidim nakradne ideologije koje tjeraju da brat na brata diže ruku i ono najbitnije, rat je jedno veliko zlo koje nikome dobra ne donosi i u ratu smo svi gubitnici. Ovo je Bratićev 6. roman po redu, čija je promocija do sada upriličena u Nevesinju, Gacku, Bileći i Trebinju.